Evo nas u dnevnom pregledu kriptoversa zadnjeg radnog dana tjedna. Bitcoin je pokazao otpornost u četvrtak, uspješno obranivši razinu od $79.000 da bi krenuo prema 82K i doživio ponovno odbijanje. U petak je pak BTC opet potonuo ispod $80.000, vjerojatno poneprije zbog skoka prinosa američkih obveznica iznad 4,55% po prvi puta od 5. mjeseca 2025. Na tržištu jača zabrinutost da se uzlazni zamah zaustavlja. A mi vam danas između ostaloga donosimo. S&P 500 ruši rekorde, ali kripto i Bitcoin ne prate smjer. 82K postaje zid koji odlučuje trend. BTC ETF-ovi okrenuli smjer i iskrvarili preko $600 milijuna u jednom danu. Clarity zakon prošao u Senat. Hoće li zaživjeti do 4.7. Kevin Warsh potvrđen kao novi predsjednik federalnih rezervi. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Bitcoin je tako tijekom tjedna pokazao određenu otpornost i uspješno obranio zonu od $79.000 u nekoliko navrata, no svaki pokušaj proboja iznad 82K ponovno je zaustavljen snažnim otporom. S aspekta tehničke analize radi se o izuzetno bitnoj točci jer se ovdje susreću 200-dnevni jednostavni pomični prosjek SMA i 200-dnevni eksponencijalni pomični prosjek EMA, što dodatno naglašava važnost ove razine. Naime, velik broj tradera upravo tu razinu vidi kao granicu između nastavka bikovskog oporavka ili povratka u bear strukturu. Stoga bi, prema dijelu analitičara, sustavno i čvrsto zatvaranje iznad 82K moglo otvoriti prostor za novi veliki impuls prema gore. No, za sada BTC nastavlja oscilirati oko $80.000. Ono što situaciju čini zanimljivom je činjenica da se ta svojevrsna stagnacija odvija dok američko tržište dionica nastavlja rušiti rekorde. S&P 500 je ostvario novo rekordno zatvaranje, dok je Dow Jones ponovno prešao 50.000 bodova prvi puta od početka drugog mjeseca. Dakle, čini se da investitori ponovno agresivno ulaze u rizičnu imovinu, ali izbjegavaju kripto. Američki bilten Cobeissi Letter izvijestio je tako o vrtoglavom porastu apetita za rizikom, pri čemu je imovina pod upravljanjem u američkim ETF-ovima s leverage-om dosegla rekordnih $177 milijardi. A ako se pogleda od godišnjeg dna u drugom mjesecu, radi se o rastu od $45 milijardi. Drugim riječima, interes za risk-on asete na tržištu postoji, ali kapital trenutno ne ulazi u kripto istim intenzitetom kao ranije tijekom ciklusa. Pa su tako tržišni akteri podijeljeni oko daljnjih smjera kretanja Bitcoina, ali tu treba primijetiti da su sve glasniji pozivi prema nižim razinama. No opet, mogla bi to biti samo prolazna buka radi loših rezultata američkih spot BTC ETF-ova u posljednjih nekoliko trgovačkih dana, jer doista za nastavak uzlaznog trenda potreban je povratak snažne institucionalne potražnje putem ETF-ova koji su od 7. zaključno sa 14.5. zabilježili više od $1,1 milijardu odljeva. Pritom je povlačenje od 630 milijuna u srijedu bilo najveće u više od 3 mjeseca. Ujedno će se negativnim rezultatima ovog tjedna zaustaviti 6-tjedni uspješni niz ETF-ova. Najznačajniji razlog je vjerojatno reakcija na podatke o inflaciji u SAD-u koji su ponovno ispali viši no što se očekivalo, što je povećalo zabrinutost da federalne rezerve ne samo da neće ići sa spuštanjem kamatnih stopa ove godine, već bi mogle posegnuti i za povećanjem. Naime, indeks potrošačkih cijena ili CPI za četvrti mjesec iznosio je 3,8%, dok je indeks proizvođačkih cijena, odnosno PPI, skočio na čak 6%. U oba slučaja radi se o najvišim očitanjima u otprilike 3 godine. Ako se ovaj trend nastavi, Fed doista možda neće imati drugog rješenja, no ponovno podići kamate u pokušaju kročenja inflacije. Jer ne treba zaboraviti da je ciljana razina inflacije američkih monetarnih vlasti svega 2%. A u cijelu priču dodatnu neizvjesnost unosi i promjena na čelu federalnih rezervi. Kandidat Bijele kuće Kevin Warsh i službeno je postao novi predsjednik Feda nakon vrlo tijesnog glasovanja u Senatu. Konkretno, Warsh je postao 11. predsjednik Feda s 54 glasova za i 45 protiv, što je najtjesniji rezultat u povijesti i pokazatelj koliko je polariziran postao izbor vodstva Središnje banke.
Time danas njegov prethodnik Jerome Powell odlazi s dužnosti, iako će on iskoristiti mogućnost da ostane u odboru Feda, što je potez kakav nije viđen gotovo 80 godina. Ujedno je značajan, budući da ostankom Powella struja Bijele kuće još uvijek neće imati većinu u upravnom odboru američkih monetarnih vlasti, što dodatno otežava odluke oko kamata. A Waršavo prvo predsjedanje odborom za otvoreno tržište ili ti FOMC-om, koji odlučuje o stopama, na rasporedu je sredinom sljedećeg mjeseca. Kripto zajednica podijeljena je oko novog predsjednika Feda. Dok jedni ističu da se radi o prvom čelniku američkih monetarnih vlasti koji je deklarirao izravnu izloženost prema raznim kriptoprojektima i koji bi kao kandidat Bijele kuće trebao biti prijemčljiviji prema rezanju kamata i kvantitativnom popuštanju, što traži predsjednik SAD-a, drugi će upozoriti da je poznat po puno tvrđem stavu prema inflaciji i kritikama agresivnog printanja novca, zbog čega ga vide kao potencijalno negativan faktor za risk asete. A sponsor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x, koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kripto imovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. Pa ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. A dok američki ETF-ovi krvare, s pozitivne strane dugoročni su vlasnici nastavili gomilati Bitcoin i sada kontroliraju rekordnih 4 milijuna BTC-a, vrijednih otprilike 320 milijardi dolara po trenutnim cijenama. Ta brojka predstavlja povećanje od 300% od kraja 2025. Naravno, najveći je doprinos ovdje dao Strategy kao vodeća BTC trezorska kompanija koja drži gotovo 819.000 komada. Kao što smo izvijestili u prošlom dnevnom pregledu, prvi čovjek kompanije, Michael Saylor, tijekom vikenda je preformulirao svoje izjave koje su uzdrmale kripto zajednicu da bi Strategy mogao prodavati svoj BTC kako bi pokrio obveze isplate dividendi. Saylorova dugogodišnja mantra nikad ne prodavati promijenila se tako u ono što sada naziva nikada ne biti neto prodavatelj Bitcoina. Naime, kako je rekao, čak i da prodaju jedan Bitcoin, nakon toga bi kupili 10 ili 20 komada. Rekli smo tada i da ta prošlotjedna šok izjava, ako se ogoli, uopće nije toliko negativna. Naime, čisto ekonomski gledano, sasvim je oportuno prodati BTC kako bi se servisirala dividenda i ulagačima, prije svega u preferiranu dionicu STRC ili Stretch,
dalo do znanja da proizvod ima smisla, da ima financijsku podršku u Bitcoinu i potom onda stoga lakše prodalo novu tranšu Stretcha. Naravno, upravo za kupnju dodatnog Bitcoina u trezoru. I čini se da investitori razmišljaju prilično slično ovoj našoj hipotezi. Naime, Stretch dionice zabilježile su jučer rekordan volumen trgovanja, viši od 1,5 milijardu dolara, ostavši pritom čvrsto oko ciljane cijene od $100. Dakle, gotovo bez ikakve volatilnosti, što je i sam Saylor potvrdio na X-u. Da podsjetim, Strategy se u posljednjih 12 mjeseci oslanjao upravo na Stretch za financiranje kupnje Bitcoina, pri čemu nudi investitorima dividendu od 11,5% bez potrebom da tvrtka razvodni obične dionice. I dok je u četvrtak Stretch rušio rekorde, prvi čovjek Coinbase-a, Brian Armstrong, istovremeno je proglasio povijesni dan za kriptovalute i za budućnost digitalne imovine u Americi. Naime, nakon mjeseci odgađanja i rasprava, Odbor za bankarstvo glasao je sa 15 glasova za i 9 protiv za prosljeđivanje Clarity zakona Senatu. Riječ je o najvažnijem zakonu za kriptoindustriju koji bi trebao donijeti puno jasniji regulatorni okvir za digitalnu imovinu u SAD-u. No iako je Clarity sada znatno napredovao, bit će potrebno još puno kompromisa da bude izglasan i prosljeđen na stol američkom predsjedniku na potpis, iako on želi da se to dogodi do 4.7. Naime, upravo je prvi čovjek SAD-a i njegova obitelj sada najveći kamen spoticanja, jer demokrati žele da se u Clarity ugradi etička komponenta koja bi spriječila predsjednika, potpredsjednika i druge savezne dužnosnike, ali i njihove obitelji, da obavljaju određene financijske transakcije koje uključuju digitalnu imovinu. Prvom stanaru Bijele kuće to je naravno sasvim neprihvatljivo, jer kripto obitelji postaje primarni izvor zarade. Problem je što republikanci ne mogu jednostranački usvojiti Clarity i treba im barem 7 demokratskih ruku da bi došli do potrebnih 60 glasova za. Dakle, sve u svemu, smjer kriptotržišta, a pogotovo onog Bitcoina, trenutno izgleda izrazito podijeljeno. S jedne strane imamo rekordne razine na američkom tržištu dionica, pozitivne regulatorne pomake i nastavak akumulacije od strane velikih igrača. S druge strane, BTC ETF-ovi bilježe ozbiljne odljeve, inflacija ponovno stvara pritisak, a Bitcoin i dalje ne uspijeva probiti ključnu zonu od $82.000. A iz svijeta altova pak treba spomenuti još jedan hakerski proboj. Dakle, još jednu negativnu vijest iz DeFi sektora. Torchain je tako zaustavio trgovanje nakon eksploita teškog oko $10,8 milijuna koje je pogodio više blockchain mreža, uključujući Bitcoin, Ethereum, BSC i Base. Torchain djeluje kao decentralizirana mreža za međulančanu likvidnost, omogućujući korisnicima razmjenu izvorne imovine između različitih blockchainova bez premošćivanja ili povezivanja putem centraliziranog posrednika. Ovim se hakiranjem ponovno otvara pitanje sigurnosti DeFi protokola, posebno nakon što je tijekom travnja iz istih ukradeno više od $600 milijuna. A s pozitivne strane, što se altova tiče, treba spomenuti nezaustavljivi Hyperliquid, koji je ovaj tjedan dobio svoje prve ETF-ove, i to one izdavatelja 21 Shares, a u petak i Bitwiseov ETF. Dodatno, u četvrtak je objavljeno da je Coinbase postao službeni distributer USDC-a na Hyperliquidu. Kao dio novog partnerstva, ta će burza integrirati USDC stablecoin kao osnovnu imovinu za poravnanje, a istovremeno preuzima kontrolu nad upravljanjem trezorskim rezervama protokola. A što se pak ovotjedne izvedbe najvećih altova tiče, Ethereum je u trenu snimanja ovog videa u padu 3% na $2.212, dok je BNB skočio za čak 6% na $675, što je vjerojatno potaknuto širenjem prihvaćanja plaćanja potrošača na BNB chainu i značajnom kitovskom kupnjom coina od $10 milijuna. Dakle, unatoč iskorištavanju Torchaina, koje je utjecalo i na BNB mrežu, snažan priljev na lancu i rast ekosustava podržali su cijenu. XRP je u tjednom plusu 3,3% s cijenom od $1,44 uz nekoliko dobrih vijesti. CME je tako najavio pokretanje Nasdaq CME kripto indeksa, a XRP je imenovan kao jedna od kripto imovine koja će biti uključena.
Nadalje, broj novčanika koji drže najmanje 10.000 XRP-ova dosegao je rekordnih 332.230 komada, što je u skladu s rastućom aktivnošću XRP Ledgera, čije su mjesečne transakcije skočile na novi rekord svih vremena od 71 milijun u travnju sa 43 milijuna prije godinu dana, što predstavlja rast od 65%. Solana Sol je u tjednom plusu 1% s cijenom od $89, dok top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 35 centi i Doge koji je skočio od 4,5% na 11 centi. I bilo bi to sve za danas. Sa altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!